Za nogometaše Slavonca iz Nove Kapele u sezoni prve županijske lige uspješniji je bio jesenski dio prvenstva u kojem su osvojili 22 boda, dok ih je 17 zabilježeno u nastavku. U konačnici je to rezultiralo s plasmanom na peto mjesto na kraju sezone s 39 bodova. Ekipu već duže vremena vodi trener Ivan Trupina, čija je momčad u 26 kola imala 12 pobjeda, 3 neodlučene, te doživjela 11 poraza. Primjetno je da su zeleni s 50 golova treća najučinkovitija momčad iza amatera i cedničke mladosti. Zato je obrana primila 47 golova, što ju svrstava među 6 klubova koji se ne mogu pohvaliti s dobrom obranom u ovoj sezoni. Komentar na sezonu, mislim da je amater zasluženo prvi, osnovno vidjela se razlika u bodovima. Mi smo peto mjesto osvojili, mada su pomladili ekipu, dosta igrali naših domaćih igrača. 5-6 standardu stalno igrali, tako da su mi zadovoljni s ovim plasmanom. To se vidi mala razlika u bodovima, sad je Batra malo odmakla, ima koji bod više od nas, a za treće mjesto je bilo na bod, činim se razlika bila. A zasluženo po mjesta, valjda je tako je. Imali smo sa susjedima našim, ali smo odigrali odličnu utakmicu, što su oni sami rekli da smo zasluženo pobijedili ovaj puta. Da. Tijekom prošle sezone momčad Ivana Trupine imala je 4 gostujuće pobjede i to u Gornjoj Vrbi, Sibinju, Cerniku i Sikirjevcima, dok su sva 3 boda iz Nove Kapele odnijeli amater i Slavonac iz Bukovlja. Zeleni su na svom terenu bez pobjednika odigrali protiv sastava iz Sikirjevaca, Sibinja i Donjih Andrijevaca. Tako je Slavonac u Novoj Kapeli ove sezone osvojio 27 bodova, dok ih je 12 došlo s gostovanja. Trener Trupina na raspolaganju je imao 18 igrača, među kojima je Gabriel Didović s 15 golova najbolji klubski strijelac. Uz njega okosnicu ekipe čine golman Roman Pikolo, pa Matej Kurjaković, Tomislav Barišić i kapetan Ivan Ergović. Pa da, evo, u vrhu smo, dogodilo se to. Na kraju nas je bilo uvijek 11, krpali smo se uvijek, igrali to i pionira, čak i juniora. Ali mi smo zadovoljni sa svime što smo ostvarili i ulazimo na jesen. Kompletni svi, bit će nas 20, ne znam, to je to što imam reći, ne znam, zadovoljni smo rezultatom. U zadnjih, pa ajmo reći, 10 godina bilo je po 1-2 domaća dečka, sad nas ima 7-8, baš smo klapa i nadam se da će to tako ostati. Primjetno je da Slavonac iz Nove Kapele među 18 igrača iz prve postave ima 6 juniora, kojima će se u novoj sezoni više davati prigoda. Ja sam 4 godine trener, nikad nije bilo pritiska od uprave, tako da mislim da nema ni ove godine, nama je bitno da plasiramo naše mlade igrače u ekipu i to je stav cijele uprave da što više mladih napravimo. Naš se predsjednik boji sam da mi ne ispadnemo, mislim da mi to u zonu nećemo nikada ni doći što se tiče ovih igrača sada, kadr. Imamo i tradicija, ipak to velika tradicija nogometa u Kapeli i mislim da je ovo minimalno za nas najmanje što možemo igrati u prvoj županijskoj. Ako ne i u višem rangu nekom, nekada. Pa liga je dosta jaka. Sad eto, Gundinci su otpali, na kraju su se probudili, ali bilo je prekasno. Amater vidi se da su baš kvalitetni i zasluženo su osvojili prvo mjesto i tu bi ostali, nemamo neku težnju prema vrhu i to je naše mjesto, prva županijska. Dogodilo se na kraju 3 zadnja kola, dogodili se neki kiksevi. Eto, kažem, bilo nas je po 11 na svakoj utakmici, ali sve u svemu zadovoljan sam sa svime. Izdvojimo još da je momčad iz Nove Kapele i ove godine, kao i prošle, igrala u finalu Kupa nogometnog središta Nova Gradiška. Bolja od Slavonca u ovogodišnjem finalu Kupa bila je novogradiška Sloga, dok je to prošle godine učinila Batrina.